Glava 14. Riječ gospodnja koja dođe Jeremiji o suši. Juda tuži i vrata su mu žalosna. Leže na zemlji u crno zaviti. Vika iz Jeruzalema podiže se. Najveći između njih šalju najmanje na vodu. Došavši na studence, ne nalaze vode. Vraćaju se s praznim sudovima svojim, stide se i srame se i pokrivaju svoju glavu. Zemlja je ispucala, jer ne bješe dažda na zemlji. Zato se težaci stide i pokrivaju glavu svoju. I košuta u polju ostavlja mlade svoje, jer nema trave. I divlji magarci, stojeći na visovima, vuku u se vjetar kao zmajevi, oči im iščilješe, jer nema trave. Kad bez zakonja naša svjedoče na nas, gospode, učini radi imena svojega, jer je mnogo odmeta naših, tebi sagriježi smo. Nade Izraelov, spasitelju njegov u nevolji, zašto si kao tuđin u ovoj zemlji i kao putnik koji se uvrati da prenoći? Zašto si kao umoran čovjek, kao junak koji ne može izbaviti? Ta ti si usret nas, gospode, i ime je tvoje prizvano na nas, nemoj nas ostaviti. Ovako govori gospod za narod ovaj. Milo im je da se skitaju, ne ustavljaju nogu svojih, zato nisu mili gospodu. Sada će se opomenuti bez zakonja njihova i pohodit će grijehe njihove. Potom reče mi gospod, ne moli se za taj narod da bi mu bilo dobro. Ako će i postiti, neću uslišiti vike njihove. I ako će prinijeti žrtve paljenice i dar, neće mi to ugoditi, nego mačem i glađu i pomorom pomoriću ih. Tada rekoh, oh gospode, gospode, evo proroci im govore, nećete vidjeti mača i neće biti gladi u vas, nego ću vam dati mir pouzdan na ovom mjestu. A gospod mi reče, laž prorokuju ti proroci u moje ime. Nijesam ih poslao, niti sam im zapovjedio, niti sam im govorio. Lažne utvare i gatanje i ništavilo i prijevaru srca svojega oni vam prorokuju. Zato ovako veli gospod za proroke koji prorokuju u moje ime, a ja ih nijesam poslao, i govore. Neće biti mača ni gladi u ovoj zemlji, od mača i gladi izginuće ti proroci. A narod ovaj, kojemu oni prorokuju, bit će povaljan po ulicama Jeruzalemskim od gladi i mača i neće biti nikoga da ih pogrebe, njih, žene njihove i sinove njihove i kćeri njihove. Tako ću izliti na njih zloču njihovu. Reci im dakle ovu riječ. Neka oči moje liju suze danju i noću i neka ne prestaju, jer djevojka kći mojega naroda satr se veoma od udarca preljuta. Ako iziđem u polje, eto pobijenih mačem, ako uđem u grad, eto iznemoglih od gladi, jer i prorok i svećenik otidoše u zemlju koje ne znaju. Edali si sasvim odbacio Judu? Edali je omrzao duši tvojoj Sion? Zašto si nas udario tako da nam nema lijeka? Čeka smo mir, ali nema dobra, i vrijeme da ozdravimo, a gle, strah. Priznajemo, gospode, zloču svoju, bezakonje otaca svojih, zgriješili smo ti. Nemoj nas odvrći radi imena svojega. Nemoj naružiti prijestola slave svoje. Opomeni se zavjeta svojega s nama, nemoj ga ukinuti. Ima li među taštinama u naroda koji da daje dažd? Ili nebesa daju li sitan dažd? Njesi li ti to, gospode Bože naš? Zato tebe čekamo, jer ti činiš sve to.